Opatijski kukali otvorili su sezonu kupanja u Opatiji. Njima su se pridružili opatijski piciginaši sa Lida te neki gosti iz Italije. Deveti put zaredom na ovaj način otvorena sezona kupanja u Opatiji, koju je sa velikim zanimanjem popratilo oko 500 ljudi okupljenih uz ograde Lungomara. Kada je točno u 13 sati 2013. godine sedam kukala ušlo u more, vjerovatno nisu znali da su se i oni uključili u igru brojki koja je trenutno vrlo popularna. Izgleda da brojčana skupina 13 nije tako nesretna, jer sedam kukala, svaki po 1000 gostiju i eto dobre bilance. Za dobar početak. Za božićne i novogodišnje blagdane u Opatiji boravilo nešto više od 7000 posjetitelja, što je čak 6% više za isti period protekle godine i isto tako ostvaren je veći broj noćenja. U najvećem broju gosti za vrijeme i Božića i Nove godine bili su Austrijanci, koji bilježe veliko povećanje u odnosu na prošlu godinu, a zatim slijedi Italijani, Slovenci pa Njemci. Božić i Nova godina u Opatiji, okupanoj suncem, sa travnjacima zelenijim nego ikad, kombinacija je dara s neba, ali i dara vrijednih ruku za zemlje. Simpatični mladi konobari sa kapicom od jedice imali su priliku pokazati da je 10 km dnevno za njih sitnica. Na sve strane slika koju svi priželjkujemo. Ispunjene terase, prepune šetnice i puno dobrog raspoloženja. Gost je poput nježnog cvijeta. Koliko mu pažnje i ljubavi daš, toliko će ti i vratiti. Evo, ambasador je za ovu novu godinu jako dobro popunjen. Imamo pun hotel, Debadan su također, vilu ambasador, 420 večera. Struktura gosti uglavnom su Njemci najvećim dijelom, zatim Hrvati, Slovenci, imamo nešto Talijana, Rusa, Francuza. Organizirani hotelski doček sa paketom usluga u ponudi nije nešto novo, ali nešto ipak jest. Tijekom novogodišnje večeri, znači 31.12.2012. godine, bili smo popunjeni u objektu maksimalno. Uglavnom su to bili stranci. Istini za volju, moramo priznati da je ove godine na vrata dolazilo jako puno gostiju koji očito nisu u Opatiji rezervirali nigdje svoj stol, nisu znali gdje provesti večer. I lutali su očito od restorana do restorana. Ne pamtim godinu da se je to znalo dogoditi. Pretpostavka moja je da je tijekom novogodišnje večeri Opatija bila što po restoranima, što na otvorenome, dupkom puna i krcata, što je za pohvaliti ove godine. Ispunjene tribine do posljednjeg mjesta u bundicama i kaputima, okupanim suncem uživali su u predstavi u kojoj su se pomiješali pjena od mora sa pjenom od pjenušca. Kukali su svoj dio odradili izvrsno. Znamo mi kako je teško smiješiti se i zabavljati u vodi čija je temperatura jedva nešto preko 10 stupnjeva. Znaju to i gosti. Zato će se vratiti. Bilo im je lijepo.